Dragi preživjeli logoraši, lijepo je znati da još ima živih članovi obitelji, antifašisti, poštovana gospođa predsjednica Slovenije, draga Nataša, gospodine Musar, gospođo Fajon, gospodine gradonačelniče, dame i gospodo, na ovakvim prilikama se uvijek pokušavaš prisjetiti kako je bilo prethodnih godina. Bio sam ovdje jednom prije 2 godine sa tada predsjednikom Slovenije, mojim prijateljem Borutom Pahorjem, i bilo je puno manje ljudi. Nije bilo predsjednika Italije i to nije za zamjerit, to su veće godine. Nadam se da će sljedeći predsjednik Italije, kogod to bio, imati volje, interesa i da ne kažem drskosti da dođe ovom. Međutim, to na kraju krajeva nije ni bitno. Ovo nije prilika da govorimo o tome kakve su bile statistike. Ovo me podsjeća na jednu vječnu dilemu i raspravu o zlu u čovjeku i o tome kako je nekakvo stalno prisutno rezidualno zlo u čovjeku konstanta. To se ne mijenja. Danas je isto kao prije 80 ili 100 godina. Samo je super ego, ta kočnica u svakom od nas, jači, ali oni porivi, oni iskonski zli porivi, koje svako ljudsko biće nažalost nosi u sebi, to je isto. Snaga te kontrole, samo kontrole, da se to ne dopusti, da to zlo u nama, u svakom čovjeku koje postoji, ne prevlada, to je u stvari jedini zadatak s kojima se ljudska zajednica i moderna politika u svojoj biti jedino i nosi. Sve drugo je dekoracija. Kontrola zla u čovjeku. I nije točno, nažalost, nije točno ono što je prije 60 i više godina primijetila i što je opjevano na suđenju Eichmannu Hannah Arendt, da je bila posrijedi banalnost ljudskog zla. Gledajući Eichmana, jednog od najelaboriranijih, najhladnijih, najperfidnijih zločinaca, sistemskih zločinaca u novijoj povijesti civilizacije, šefa Sale u Auschwitzu i tako dalje. Ona ga je opisala kao oličenjem banalnosti zla, kao čovjeka koji je prije rata radio neki službenički posao i onda odjednom u pravom trenutku, u trenutku savršene oluje, perfect storm, postao čudovište. To je jako dobro što je tada rečeno, ali nije istina. Nam je taj čovjek je bio zlikovac i zlikovac koncepta i prije rata. To što je radio za vrijeme rata je koncipirao, skicirao i opjevao i prije rata. Međutim, to govorim zato da pokušam sebi dočarati, a o tome sam razgovarao sa Borutom Pahorom prije 2 godine, ili čak prije 3 godine, prije 2 godine, ko su ti talijanski oficiri? Jer to su prije svega bili oficiri. Tek onda crno košuljaši, ali u principu ne, oficiri. Školovani vojnici, kraljevine Italije, koji su imali kralja, glavni štab i duča. O čemu su razmišljali? Što se događalo u njihovim glavama, srcima? Kako je taj super ego funkcionirao kad su pred sobom gledali kako ljudi umiru? Naime, 1500 ljudi ili 4000 ljudi nije umrlo u 4 sata. Oni su umirali tu pred njihovim očima. Koje su to štabske vježbe, simulacije? Koje su to pripreme koje su kao vojnici prošli da tako nešto gledaju i da na tako nešto ostanu njemi? Rekao je drug Habulin da taj logor nije bio primarno logor istrebljenja. Možda konceptualno ne, mada je ovdje umiralo više ljudi u odnosu na broj zarobljenika nego u Buchenwaldu, koji također nije bio logor smrti. To mu nije bila primarna namjena. Ali onog trena, kad su ljudi počeli nekontrolirano umirati, žene i djeca, tog trena to je postao logor smrti. I to je ta banalnost zla. Dvojice, trojice, otaca, stričeva, djedova, možda nekih talijanskih pukovnika, jednog generala koji su to ovdje gledali godinu dana, koji su u to isto vrijeme, što nas podsjeća koliko je to bilo zlo vrijeme i koliko su to sve junaci, banalni junaci zlog doba, ovdje su došli i Židovi u jednoj kasnijoj fazi. Naši sugrađani koji su manje više izbjegli svoju fatalnu sudbinu bjegom iz NDH u Kraljevicu, koja je također Hrvatska, ali je bila anektirana od Italije, dovedeni ovdje u stvari, koje li ironije, na čuvanje. Da ih ne snađe ona najgora sudbina.
a to je Auschwitz. Jedni kred drugih, ograda uz ogradu, Slaveni tretirani kao stvari, zato što su među ostalim svoje ljudsko ostvarenje tražili kroz pripadnost nekakvoj naciji, slovenskoj ili hrvatskoj, pa su na kraju završili tretirani kao stvari. Ovaj događaj ovdje, ovih strašnih godinu dana koji su završili ne oslobođenjem, nego kapitulacijom Italije, je podsjetnik, i to kad kažem ponavljam, i nisam originalan i ne treba biti originalan, treba biti dosadan u ponavljanju, podsjetnik na sve ono što je banalnost ljudskog zla, stalno prisutnog, rezidentnog i rezidualnog, u čovjeku spremna opasnost koja vreba cijelo vrijeme, a ovih 15.000 ljudi koji su ovuda prošli je dovoljno puno, a opet dovoljno malo da nas ne podsjeti. Jer govoriti o brojkama je uvijek najopakije i to je uvijek najveća klopka. Bio je Jasenovac, bili su veliki logori, 1500 mrtvih, toliko je poginulo u nekoliko dana borbe u osvajanju Monte Cassina, jednog sporednog vojnog cilja u Italiji koji nije promijenio tijek rata. Toliko je dnevno ginulo u obrani ili napadima na tvornicu traktora ili Mamajev kurgan u Staljingradu na Volgi. Toliko ljudi na kraju i dan danas, ili možda nešto manje, ili jednako, gine i u Ukrajini na obje strane i mi to gledamo i polako se navikavamo. To također nema veze sa ljudskim dobrom. To je postao način života. A kada se ljudskost pretvori u analitiku, u puko raspolaganje i objašnjavanje brojki, to znači da čovječanstvo treba duboko udahnuti i razmisliti se i pitati se kamo idemo. No, za kraj, u nešto vedrijem tonu, da se ne bismo pozdravljali onim pozdravom zagrebačkih ilegalaca ili skojevaca iz 41. 2. i 3. doviđenja do oslobođenja, većina nije dočekala oslobođenje, ja ću vam reći sretno, drago mi je da vas danas vidim u ogromnom broju i samo jedno građansko doviđenja i sretno do godine.